I pozdrav Luksovci, dobrodošli u moj novi video ljudi. U današnjem videu kupujemo nova auta u car parking multiplayeru. Znači kupujemo ih na World Sale-u. Kao što vidite, trenutno sam naletio na jednu zanimljivu auto, 18 plus je auto, ali nema veze, košta 1000 coinsa i evo kupujemo ga, upravo smo ga kupili. Malo prije sam ušao onako bez veze da listam ovaj World Sale i iskreno da vam kažem, naletio sam na dosta zanimljivih primjeraka, tako da eto, u današnjem videu ćemo tražiti i kupovati nova auta u car parkingu. Stvarno može se naći zanimljivih primjeraka. Evo vidite ovaj recimo ovdje Jeep koji možete dobiti samo onda na prijavljivanjem u igricu svaki dan, koji ne možete kupiti. Ima baš ono, evo nađe se, kao što vidite, gledajte, ova brutalna Mazda RX-7, vjerovatno ćemo je kupiti. Meni se baš sviđa, vidite kako je brutalno odrađena i kažem vam, baš ima onako, možete naći zanimljivih auta. Otprilike, evo, kupujemo i ovog, otprilike svima bude cijena oko 1000 coinsa, tako da, ali stvarno možete naći zanimljivih auta, tako da preporučujem vam ako i vi želite da kupite, ako imate dosta coinsa, a želite da kupite neka dobra auta, obavezno odete na World Sale i gdje se kupuju auta coinsima. Evo vidite, još jedan primjer zanimljiv. Također i vi možete svoje auta prodavati za coinse. Evo pogledajte i ovog, ovaj isto meni baš zanimljiv, sviđa mi se nekako dizajn, nešto kao krom vidite, 1000 coinsa, baš zanimljiv dizajn i kupujemo ga, znači evo ga, već smo 3 auta kupili. Stvarno kažem, može se naći finih primjeraka i idemo mi da tražimo sve dok ne potrošim sve coinse. Tako da ovdje ću vam malo ubrzat snimak, da ne listamo ovdje pola sata, tako da kad naletimo na nešto zanimljivo, nastavljamo. I evo, kao što vidite, naletli smo na jedan jako lijep primjerak BMW M4-ke u ovom Falcon dizajnu, baš mi se sviđa, 1695 konja, ali neću ga kupiti pošto imam već BMW M4-ku, ali da nemam, bez dileme bi ga kupio, baš mi se onako sviđa, prebrutalan je, ali eto, idemo dalje. I evo, naletio sam na još jedan lijep primjerak Nissana, ali već smo ga kupili na početku videa, ali stvarno prelijep, sviđa mi se, stvarno ova japanska auta su ovdje predobro odrađena i eto, idemo dalje. I evo ga, još jedan primjerak ovog Nissana, znači ne zna se koji je bolji, ljudi moji. Znači ovi Nissana ima najviše ovdje sa brutalnim dizajnovima, ja ne znam kako to ljudi prave tako dobro, ali bukvalno svaki Nissan je bolji od boljeg i bukvalno ne bi se mogao odlučiti, kad bi poredao sve ne bi se mogao odlučiti kojeg bi kupio. I eto, idemo mi dalje u potragu za novim autom. Evo, naletio sam na jedan primjerak Subaru BRC-a, jako lijep, malo prije sam naletio na istog, samo u drugoj boji, ali ovaj mi je nekako lijep, kao što vidite, naprijed ima prelijep dizajn i kupujemo ga, braćo, znači 1000 coinsa, kupujemo i ovog, jako zanimljiv, stvarno mi se sviđa, čak mislim da je ovo glitch. Evo vidite, imamo jednu Ladu jako zanimljivu, kao u nekom, vidite, kao zahrđala, nešto tako, neki taj dizajn.
Evo ovdje jedna je klasa, ali imam već je klasu koju sam tunirao u videu. Evo ga neko, čemu brate, svaku auto 18 plus dizajnovi, znači listam ovdje svaku auto 18 plus dizajnovi. Da vidimo samo gdje, aha, evo je Lada, kao što vidite, baš onako zanimljiv dizajn, kupio bi je, ali već imam jednu Ladu, jako dobru, ali baš mi se sviđa ovako dizajnovi ovi sa hrđom i to, i eto idemo mi dalje. I evo ga još jedan primjerak Nissana, kao što vidite, znači ovaj mi je do sad nekako najljepši, da nisam kupio onoga, vjerovatno bi kupio ovoga, bukvalno kažem još jednom, ne zna se koji je ljepši, znači kako god listam svaki je bolji i bolji i ljepši i ljepši, kao što vidite ovaj mi se baš sviđa, ali eto, nažalost kupili smo ga već, a mi idemo dalje. Braću moja, naišao sam i na Mercedesa CLS-a koji ne možete kupiti u igrici, ali evo ja sam ga kupio ovdje za 1000 coinsa, znači ovaj auto ne možete kupiti u igrici, nego morate 14 dana se prijavljivati onda na daily da bi ga kupili, ali evo ja sam ga napokon kupio i našao CLS-a kojeg sam dugo, dugo tražio, evo ga opet ona ista Mazda. Tako da idemo još malo pogledat šta ima, da uspijemo eto kupiti možda još jedno auto, ako ništa ne nađemo to bi bilo to, ja sam opet zadovoljan, kupili smo ja mislim do sad 5 auta, nisam ni brojio 5 ili 6, ne znam, ali izračunajte vi dole u komentarima, bukvalno nisam ni brojio. Evo ga jedan zanimljiv primjerak Lexusa u Doritos dizajnu, kao što vidite, baš mi se sviđa i kupujem ga. Stvarno mi se sviđa, bukvalno ovaj dizajn nekako baš me privlači. Tako da kupili smo još jedno auto i to bi bilo to što se tiče ovih auta. U današnjem videu smo kupili ovog ovdje Mercedesa CLS-a kojeg sam dugo, dugo tražio. Zatim smo kupili ovog Nissana 200SX sa ovim 18 plus dizajnom, onako lijepo, baš brutalno odrađen Nissan, ali mogli smo kupiti i boljeg, bilo je dosta i boljih primjeraka, ali nema veze i ovaj je lijep. Zatim kupili smo ovu Mazdu RX-7, kao što vidite u baš, baš lijepom dizajnu. Zatim smo kupili Subaru BRC-a koji je čak ja mislim glitch, testirat ćemo ga u jednom od mojih videa, ali vidite ovo je sigurno glitch, ja mislim da jeste. I eto braću, to je to, kupili smo još dva auta koja ću vam pokazat. Kupili smo ovoga ovdje sa ovim prelijepim dizajnom, baš mi se onako sviđa dizajn. I danas smo bukvalno skoro sva auta kupili koja su japanska, ali japanska auta su trenutno najbolja na tržištu. I za kraj smo kupili ovog ovdje prelijepog Lexusa sa Doritos dizajnom, Nacho Cheese. Kao što vidite, jako lijep i zanimljiv dizajn, baš mi se onako sviđa, unikatan je. I eto braću, to bi bilo to što se tiče ovog videa, ja se nadam da ste uživali, ako jeste lupite like, pretplatite se na kanal, a mi se braćo moja vidimo u nekom sljedećem videu. Pozdrav!